Upravo je cilj ono primarni spriječiti i prevenirati nasilje u obitelji, međutim moramo znati da ljudi koji se na te linije javljaju, takve prakse, takve su iskustva, da su to osobe koje su svjesne bar do neke razine, da one imaju problem. To je prvi i osnovni preduvjet da zapravo digne slušalicu. Dakle, on ne može biti nagovoren ili prisiljen od nekoga da se javlja na takvu liniju pomoći, on sam od sebe treba imati taj poriv. A zašto ga ima? Zato jer negdje zapravo osjeća da to nije okej i da mu treba pomoć i da ne zna sam. Upravo za tu, za taj dio potencijalnih i pravih počinitelja nasilja su takve linije pomoći. Ona je dostupna u ovom dijelu dana koji se smatra kritičnim dijelom dana, to je negdje od nekakvog završetka radnog vremena pa do ranih jutarnjih sati. Jer je to vrijeme kada osoba dolazi negdje u svoje obiteljsko okruženje i kada je potencijalno i realno povećana opasnost od bilo kakvog incidenta jer dolazi do komunikacije sa ukućanima, odnosno partnericama. Jako važno da svi koji o tome nešto znaju i čuju, shvate da je to zapravo pružanje pomoći žrtvi obiteljskog nasilja. Iz tog konteksta se ide raditi i tretirati počinitelj nasilja. Jer ono gdje nasilje počinje je u konfliktu zapravo dvije osobe, od kojih je jedna u tome puno ovako recimo agresivnije, odnosno iskazuje određene neprihvatljive oblike rješavanja konflikta, upotrebljavajući silu, emocionalno ili bilo kakvu drugu vrstu zlostavljanja, te je to nešto na što treba djelovati. Kada, ja uvijek kažem, kada izdvojite žrtvu, pomognete žrtvi, ojačate i osnažite, napravite jednu promjenu stavova i ponašanja i žena više ne prihvaća živjeti u takvoj sredini gdje vlada obiteljsko nasilje. Međutim, počinitelj nasilja ostaje i on i dalje ima neku svoju novu vezu i ponovno prenosi svoj model ponašanja koji je neprihvatljiv i s kojim ponekad i oni sami svjesni da to nije okej, traže pomoć. I opet zapravo širi infekciju, uvjetno rečeno. Širi bolest, širi nešto što nije dobro. To je najveći problem. To pokušavam razumjeti i mislim da mogu. Kada netko sistematski uništava vaše samopouzdanje, čisto psihološki gledamo, samopouzdanje. Od toga ružna si, glupa si, neuredna si, smrdiš, i to tako, sistematski, neko pita pa zašto to sluša, zašto se ne makne. Dok je taj način odnosa krenuo, ona je već izolirana dobrim dijelom od prijateljica, od roditelja, od rodbine, naravno uz njegovo manipuliranje i posredovanje. Ona već na poslu nema, ako radi, ne da može da se ostane za posla, podružiti s nekim, razgovarati s nekim. Uglavnom ih se izvlači s posla, uglavnom ih se pokušava dovesti u izolaciju.